najbolji rezultat na prvenstvima svijeta? Pa, mogu biti samo sretan s ovim rezultatom jer, kao što si rekao, najbolji do sad i presretni zbog toga i naravno završili smo prvenstvo s pobjedom što nam je naravno bila želja. Jako teška utakmica, vidno smo bili umorne, ali smo istrajale do kraja, pokazale po koji put imamo karakter i zabilježile zasluženu pobjedu. Gledate u budućnost i očekujete kraj marta kada vas očekuje kvalifikacija? Pa jeste, očekuju nas kvalifikacije za koje sigurno moramo biti spremni jer nimalo neće biti lako. Dolaze jake ekipe, ali vjerujem da ćemo uspjeti da sklopimo kockice i da odigramo sjajne utakmice i odemo još jednom na olimpijadu.